Dragi moji, dobrodošli u još jedan video. Evo, ovim putem želim vam svima sve najbolje u 2026. godini. Neke teme ćemo danas obraditi, odnosno dvije teme ćemo obraditi. Prvenstveno, to je ona jedna tema o kojoj svi jednostavno volimo pričati na početku godine, a to su rekordi. Rekord je jedan već srušen po pitanju opet broja članova u prvih par dana, odnosno u drugome danu što se tiče Hajduka, odnosno broja članova Hajduka, prešao je 20.000 članova. To je jedan svojevrsni rekord jer je prošle godine zapravo u ovo vrijeme bilo otprilike 18.000 članova, tako da svakako čestitke na još jednom uspjehu. Vidi se koliko zapravo svi su oko toga, da su zajedno i da jednostavno žele što više biti unutar kluba, žele pomoći klubu na bilo koji način i naravno poduprijeti klub u cijelom njegovom radu. Imamo mi naravno tu raznih verzija, da li na primjer dobro klub radi sa ovom organizacijom ili ne, ali to je nešto što je zapravo za ubuduće. To ćemo vidjeti kako zapravo i rezultati sami idu, kako zapravo ide sve što se tiče i organizacijski, ali ova, kao što sam rekao, brojka je impresivna i stvarno zaslužuje svaki respekt, tako da svaka čast, odmah da to napomenemo. Ono što sami video na neki način daje u svome naslovu je to da imamo kao nekoga novoga vođu unutar slačionice. Nije to na neki način da sada imamo novoga kapetana ili nešto tako, ali u pitanju je jedan igrač koji je zapravo i dao intervju za Hajduk TV i istaknuo je kako zapravo ne daje savjete, nego ga na neki način mladi prate u onome što on radi. Svi ste već upoznati sa tim igračem, došao je ovoga ljeta. U pitanju je Ante Rebić. Ante Rebić, od kad je zapravo došao u naš klub, nije odmah na početku ponudio ono što on i nekako najbolje zna, što smo očekivali od njega, da će ta biti jedna određena prevaga u napadu. To se postepeno događalo, on nije došao u optimalnom stanju i trebalo je jednostavno vrijeme da on na neki način uspije doseći taj svoj jedan nivo koji se od njega i očekuje. Znali smo da je u pitanju jedno veliko pojačanje, ali ponajprije govorim u smislu imena. Ali ovo sada što je on zapravo krenuo raditi u posljednjih par utakmica, moram priznati da mi stvarno djeluje dobro i preći, odnosno kad prođe zapravo ove zimske pripreme, očekujem od njega da će biti jedan od vođa slačionice, što zapravo se i očekivalo od njega, jer dolaskom Ivušića i Rebića naravno da su svi očekivali da će oni na neki način olakšati Livaji što se tiče i vodstva na terenu. To od jednog i drugog nije došlo do neke plodnoga tla, znači nismo uspjeli od njih dobiti u onom punom smislu riječi vođe, ali kažem, ovo što zapravo gledamo od njega je jako dobro. On je i sam izjavio da je zadovoljan načinom na koji je primljen u Hajduk i kako su ga lijepo svi suigrači primili u klub. Može bolje, istaknuo je da stvari nisu ni tako loše, ali kao inače uvijek može to sve bolje. Zaostaje se jedan bod za Dinamom, a kao da emocija nije bilo tu nešto previše, nego da će biti puno bolje zapravo kasnije. Ono što zapravo i treba najviše istaknuti je što je on i sam naglasio, kao da mlađi igrači ne traže zapravo određene savjete, znači u smislu kako se možda priprema za utakmicu, šta sve radi ili tako, nego da zapravo prate njegov način rada i da onda uz taj rad i dolaze rezultati. To je ono što smo mi se na neki način svi navijači pribojavali, hoće li se to dogoditi s Antom Rebićem. Mi smo znali da je Ante Rebić trebao imati jednu veličanstvenu karijeru, pokazao je to u njemačkom Eintrachtu iz Frankfurta, da on može biti jedan od nositelja bilo kojeg kluba, ja bi se čak usudio reći i na svijetu, ali s obzirom na njegovo
na njegovo stanje koje on možda van terena doprinosi, utječe mu i na terenu i zato on nije uspio na neki način napraviti veću karijeru. Zapravo njega najviše se pamti iz toga Eintrachta Frankfurt, je on kasnije bio i u Milanu, je on i u Leceu bio i to, ali nije dosegnuo to sve što se očekivalo. Zapravo ja bi se nekako usudio reći da je njegov pad krenuo zapravo od onoga Eura koje je bilo kada je kritizirao izbornika Dalića, kada nisu baš njih dvojica bili u dobrim odnosima i kad zapravo ga je i sam izbornik izbacio sa popisa, nije ga više zvao, nekako je baš se vidi da je nakon toga krenula njegova karijera prema dolje i onda je došao je ovo ljeto u Hajduk i osim toga naravno što je istaknuo i on sam, gdje mu je najljepše bilo zapravo u karijeri, kao što sam već ispomenuo, najljepše mu je bilo zapravo u Milanu, jer je sam istaknuo da je bio na najvećoj razini i igrao protiv najboljih što je bilo u tom trenutku. Tako da što se tiče samog Ante Rebića, on je nadasve igrač, veliki radnik. On možda ne oduševljava nekim posebnim, kako bih to rekao, trenucima na terenu, da je to neki kreativan igrač koji će potezom odlučiti utakmicu u smislu da će driblati, da će biti nešto u rangu Lionela Messija. To ne, on je jedan veliki radnik, on je jedan veliki profesionalac na terenu kada on to hoće. I naravno da smo se svi mi nekako pribojavali hoće li, na primjer, Marko Livaja i Ante Rebić uspjeti funkcionirati na terenu. Nije bilo baš nešto pretjerano utakmica gdje bi njih mogli dvojica zajedno funkcionirati, ali evo, ako u sljedećoj polusezoni uspije i Marko Livaja izboriti svoju poziciju unutar tima, znamo sve kako je to bilo, to ću u sljedećem videu pokriti. Ako njih dvojica budu jako dobri na terenu i još ako i Šegu pridodamo, mi stvarno imamo jedan napadački trio, pa možemo čak i Almenu ubrati u to, imamo jedan četvorcu igrača prema naprijed koji su stvarno jako, jako dobri i možemo očekivati da Hajduk se može u sljedećim utakmicama ravnopravno boriti za to prvo mjesto. Naravno, ne očekujemo sada, ne očekujem da će tu sada biti neka određena titula ili da ćemo i kup osvojiti ili ne znam ti ni ja šta, ali ovo po meni obećava u odnosu na prošlu sezonu. Sve ostalo što mi imamo tu za reći je da svakako po meni djeluje da se Ante Rebić nameće kao jedna osoba, kao jedan igrač koji bi mogao biti u sljedećoj polusezoni jako bitan i ja smatram da bi on mogao biti jedan od vođa slačionice, ne svojim glasom, ne možda bilo čime druge, osim onim što on pokazuje na terenu, što pokazuje na svakom treningu. I tako da, Ante, samo naprijed, ja očekujem od tebe jako puno, već sam očekivao jako puno od tebe, ali Bože moj, možemo u bilo kojoj trenutku da zapravo krenemo prema naprijed. Evo ga, dragi moji, ovo je neki moj osvrt vezano na ovu tematiku. Volio bih čuti vaše mišljenje, što vi mislite o ovome svemu. Jeste li vi na neki način zadovoljni Antom, vidite li ga u nekome dijelu da bi on mogao postati vođa ili ne, ili jedan od vođa slačionice, slobodno mi pišite u komentarima, a evo do sljedećeg videa vidimo se i uživajte.